U posljednjim satima svoga života, otac Pio je otputovao negdje bi lokacijom. Koje je to bilo mjesto i što je vezi s njim bilo toliko važno, poslušajmo u nastavku. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vid Milković i predstavljam YouTube kanal Stopama Padre Pija. Ovaj redovnik, kapucini čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Ako vi, član vaše obitelji ili prijatelji, trebate zagovor ovog moćnog sveca, pratite ovaj kanal, preplatite se i kliknite zvono podsjetnika. Lajkajte i podijelite naše videe s vašim prijateljima i članovima obitelji. Zahvaljujemo i svima koji su se do sada uključili u apostolat. Voljena djeca, Padre Pija, zbog vaše velikodušnosti ovaj kanal i apostolat i dalje rastu. Više o apostolatu i kako nam možete pomoći saznajte na poveznici ispod ovoga videa. Naša priča počinje u rujnu 1968. Otac Pio je znao da se bliži kraj njegovog zemaljskog života. Imao je 81 godinu i osjećao se poprilično loše već nekoliko mjeseci. 20. rujna bila je 50. godišnjica od kako je primio stigme, mistične rane našega Gospodina. Na rukama, nogama i boku, sve njegove molitvene skupine okupili su se u samostanu San Giovanni Rotondo jer su svi željeli sudjelovati u proslavi ove vrlo važne obljetnice. Otac Pio je na ovaj dan služio svetu misu, no toga je toliko iscrpilo da je sljedeći dan nije mogao ustati iz kreveta. 22. rujna, bila je to nedjelja, skupio je svu svoju snagu i ponovno služio misu. Ovog puta u novoj crkvi koja je bila krcata hodočasnicima. Na kraju ceremonije otac Pio se skoro srušio. Ljudi oko njega su ga uhvatili i pomognuli mu kako bi se spustio s oltara. Tako je u rujnu 1968. godine otac Pio ležao na samrti u San Giovanni Rotondu, oko 200 km južno od Manopela. Njegov prijatelj otac Domenico de Cesar jednoga je jutra upravo otključavao vrata svetišta Svetoga Lica i zaprepastio se kada je unutar crkve u zboru iza oltara zatekao oca Pija u molitvi. Nalazio se ispred svete slike Isusova lica od Manopela. Okrenuo se prema svome prijatelju, bratu Domeniku, i rekao: mislim da neću još dugo, moli za mene, zbogom, vidjet ćemo se u raju. Unutar 24 sata otac Pio je preminuo. Umro je u svojoj ćeliji u San Giovanni Rotondu. Ovo je vrlo neobična situacija, no priča postaje još čudnija, budući da postoje snimke brata Domenika kako prisustvuje sprovodu oca Pija, dok je istovremeno bio u crkvi Svetog Mihaela Arkanđela 200 km dalje. Postoje svjedočanstva, snimke i svjedočenja da je otac Domenico viđen na sprovodu oca Pija, no također je i potpisano svjedočanstvo da on nije napustio Manopelo toga dana. Stoga ćemo kratko pogledati video koji prikazuje sprovodnu procesiju oca Pija i brata Domenika u njoj, a poveznice su i u opisu videa. Postavlja se pitanje zašto otac Pio je posjetio Sveto lice od Manopela samo nekoliko sati prije nego što je preminuo, što je pritom mislio i osjećao i zašto mu je to bilo toliko važno. Odgovore na to nemamo, no relikvija rupca iz Manopela može nam dati neke naznake. Rubac je darovan kapucinima 1638. i danas se smatra tkaninom koja je pokrivala Isusovo lice kada je bio mrtav, kako se spominje u Ivanovom evanđelju. Ubros koji bijaše na glavi Isusovoj nije bio uz povoje, nego napose savijen na jednom mjestu. Slika torinskog platna pokazuje sveto lice našega Gospodina koji je mrtav, dok tkanina Manopela pokazuje Isusa u trenutku uskrsnuća. To znamo jer su oči i usta otvoreni. Možda je upravo udahnuo prvi put dok se vraća u život i platno predstavlja Isusov trijumf na smrću. Koja je poveznica toga s bratom Domenikom? Naime, on je imao samo 9 godina kada je kao dječak pod imenom Emilio 1915. godine predvidio da će razorni potres protresti Italiju. Snažan je potres pogodio tu regiju već sljedećeg jutra i ubio više od 30.000 ljudi, te zatrpao njega i njegova oca u ruševinama crkve u kojoj su se toga trena molili. Kaže kako ga je čovjek kojega nije prepoznao izvukao iz ruševina. 50 godina kasnije, kada je padre Domenico kleknuo ispred slike Isusova lica,
zamuckivajući je rekao: to je čovjek koji me spasio iz ruševina prije 50 godina. Nakon toga je puno istraživao o ovoj tkanini i otkrio da ima neka neobična i neobjašnjiva svojstva. A otac Pio, koji je 50 godina trpio stigme na rukama i nogama, sada se pripremao na slavu vječnog života i upravo je to mjesto posjetio samo nekoliko sati prije odlaska u vječni život. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se pretplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također na našoj web stranici, čiju poveznicu možete naći u opisu videa, možete upisati svoje molitvene nakane za sljedeću svetu misu koju će svećenik služiti na nakane svetog Padre Pija i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e